onkologiji, da smo pitali jednu vrlo iskusnu doktoricu koja se bavi dječjom hematologijom, što je vama najteže u tretmanu djece koja umire? Ja sam mislio da je najteže kada ono dijete umre, pa sad ono, nakon toga su se navikli 6 mjeseci, godinu dana. I ta hematologinja onda odgovorila, ima 30 godina radnog staža, kaže, meni je najteže kad dijete umre, pa 2 mjeseca nakon toga, kad dođu roditelji čije dijete umrlo, da se zahvale za ono što smo mi učinili. Tako da, hvala što se bavite uopće ovim poslom. Sad ćemo... Prozite, molim se, profesor Rakić morate ići, ima sudski... Onda... Znači, pa da ipak možda prosim... Profesor, izvoli da mi krenemo sa promocijom medica, onda ćemo... Ja mislim da ne treba posebno niti predstavljati profesora Durakovića, svi ga znate, učitelj svih nas. Hvala vam, profesor, što ste došli. Ako za ovako niko se značilo, nešto mojko ići s tijelani mojko se ljudi, nije se sve to oko mjesta. Što vam, profesor Đorđević? Što vam, kolegice i kolege? Obilježavamo naš progresa u civilizacijskom krugu kojem pripadamo. U medicini koji smo sudionici palijativne skrbi. Naša nastojanja u ublažavanju boli i poboljšanju kvalitete života teško i liječe bolesti. I danas kao i uvijek i u tom području govorimo o etici i moralu, da kako o kojim vrlo značajnim kategorijama u medicinskom radu trebamo učiti naše studente. Svako ne. Govorimo o znanosti o moralu, o grani filozofije, koja određuje razliku dobro od zla. U ponašanju i postupcima, koja istražuje smisle ciljeve, moralnih normi, napose u ovom tako osjetljivom području. Etika postavljanje norme moralnog vrednovanja. Možemo prići sa različitih polazišta, od kriterija cilja pa sve do kriterija moralnih zahtjeva. To činimo i putem pisane riječi, jer pisana riječ je prošlost, sadašnjost i budućnost naroda. Ne zaboravljamo da u početku bijaše riječ. I riječ bijaše od Boga. I riječ biraše Bog. I riječ tijelom postade i nastani se u nama. Često spominjemo Konfučija, dakle Qiu Qing Zhu Ni, koji je živio u 6. i 5. stoljeću prije Krista. On je napisao, 3 su najveća događaja u životu čovjeka. Napisati knjigu, sagraditi kuću, roditi dijete. Mi ovdje govorimo i o onome što je značajno i trajno, a to je pisana riječ. U civilizacijski nezaobilaznom području palijativne skrbi. Danas obilježavamo veliki događaj. 100. broj izlaženja časopisa Medics, koji je, ono što je rekao lijepo profesor Đorđević, nezaobilazan u našem svakodnevnom radnom prostoru, časopisa koji kao lučonoša donosi state of the art i sa svakim brojem donosi na naš stol mnoštvo ruda i dragulja. Dozvolite mi slobodu u svojstvu predsjednika uredničkog odbora časopisa Medics navesti kako u njegovoj realizaciji, osim silno snažnog motora koji sve pokreće, a to je gospodin Dragan Dragić sa svojim suradnicima, stotine i stotine neimara u medicini samo prijevodno su pisale i pišu i objavljuju pisanu riječ u časopisu Medics. I u jubilarnom 100. broju Medicsa objavljena su 2 vrlo značajna teksta po području o kojem govorimo. Jedno je razvoj palijativne medicine u Hrvatskoj, a drugo je potporno liječenje bolesnika sa hematološkim neoplazmama. Mlada djevojka,
ubijuće od zločudne bolesti. U pjesmi Slow Dance je napisao: "Have you ever watched kids on a merry-go-round or listened to the rain sleeping on the ground? Ever followed a butterfly getting flight or gazed on the sun into the fading night? When you run so fast to get somewhere, you miss half the fun of getting there. When you're sorry and worried and hurry through your days, it is like an unopened gift thrown away. Life is not a race. You take it slower. Hear the music before the song." Ja zahvaljujem profesoru Kurakoviću, on nažalost zbog svojih obaveza mora brzo otići, tako da smo malo unijeli neke promjene u našem programu predstavljanja naših časopisa. Još jednom zahvaljujem profesoru Kurakoviću. On je sam spomenuo, nije gotovo 10 godina predsjednik Živjetnog kolegija časopisa Medix, osoba koja nas je nadahnula, potaknula da u svom poslu budemo ovako dobri, ili osoba koja ne samo da je stručnjak koji je zadužio sve svoje pacijente, profesor Raković je internist, kardiolog, nefrolog, intenzivist, dakle stručnjak sa tri subspecijalizacije, osoba koja u slobodno vrijeme piše pjesme i poeziju, osoba koja je redovni član Društva hrvatskih književnika i redovni član American Society of Poetry, osoba koja liječeći pacijente im čini da se osjećaju bolje, a pišući svoje pjesme čini da se osjećamo više ljudima. Meni je zaista čast da evo uskoro pripremamo novu zbirku pjesama profesora Durakovića i ja njemu zahvaljam na svom povjerenju svih ovih 10 godina i na dolasku, evo unatoč njegovom vrlo gustom rasporedu, da evo našao vremena obratite nas sa ovako poticajnim i divnim riječima. Hvala vam profesore još jednom. Ako se slaže profesorica Pranjinska Rajica i ovdje naša gošća urednica naslovne teme našeg jubilarnog 100. broja, možda da pripremamo vašu prezentaciju, da pozovemo našeg mladog umjetnika Juraja Majstorovića za petominutnu jednu glazbenu točku. Ja imam da stigu i vidjet ćete vi sami, možete eto mi gledati. Evo. Evo sada dolazi mladi umjetnik Juraj Majstorović, rođen je 1992. Završio je srednju glazbenu školu Pavla Markovca u Zagrebu u razredu Sedeta Sahatske. Iznimni talent potvrdio nizom izvrsnih rezultata na brojnim natjecanjima u zemlji i zemlji. Student je druge godine Muzičke akademije u Zagrebu u razredu Darka Petrinjaka. Sad već treći. Treća, to nam je dao. Osvojio niz natjecanja, niz nagrada na natjecanjima 2005. 2009. u Dubrovniku, prvu nagradu 2007. godine i tako dalje i tako dalje. Ono što bi možda ja istakao, da je 2011. osvojio prvu nagradu na međunarodnom natjecanju Fernando Soro Limo, točno? A on će nam, dakle, Jure će nam izvrsti Serenatu Espanjolu Joakima Balaca, ima Benu Izaka Albenida. Albenida, napisali ste ga Albenida. To je neko krivo. Ja sam čao ali ovo je moja krivo krenica. Albenida. Dakle, Juraj, stoti broj Mediksa, tjedan palijative. Hoće ga čuti tamo Zoran u zadnjem redu? Hoće. Evo, ja ću zatvoriti vrata. Molim vas za tišinu, uživajte u glazbi. Thank you.
Hvala.